I pozdrav prijatelji, Jaki opet sa vama. Nastavljamo s At the Roach. Idemo odmah na ovu misiju by invitation only. Samo da vidim kontrole malo. Nadam se da će i ova misija biti dobra. Ali to ćemo vidjeti u ovom klipu, tako da... Templars desire to understand the nature of these artifacts. Their spies have called upon many doctors and other learned people in New York. They have also approached many tribes with questions. Yeah, they've been showing that manuscript far and wide. No one can read the strange writing or understand the images. We do have a name, though. We learned that Lawrence Washington sent out the manuscript. Lawrence Washington, businessman, Virginian politician, and high-ranking Templar. Ah, yes. I recently heard he was back from the West Indies. One of my men saw his majordomo pick up a strange package. Then that package will be delivered to him. Ja samo ispričavam da odem na options pa da smanjim malo sound, pošto evo ovako ćemo staviti, voice ćemo ostaviti na 8, evo to je to, da vidimo, je super i nastavljamo. Shay, figure out what it is and find Washington, and when you do, learn all you can. I'll prepare the Morrigan. Znači, idemo sa Morrigan. Super. E, sad ćemo malo drugačijim putem, dobro da. Ali ističemo. Hvala. Opa, kako je upao. Idemo. Treba sam se popet na ovo. Opa, super. Idemo. Samo malo. Nije. Eno. Je li je to taj? Moram baš vidjeti sa ovim. Evo, našao sam ga, super. Njega moramo sad slijediti. Alright, man. Time to be quiet. Lawrence Washington is a powerful businessman, slave owner, a leading Templar. Oh, super. We lost track of him about a year ago. I recently learned he was in Barbados, but I haven't been able to confirm that. Now you think he had something to do with the theft of the artifacts? Dobili smo metal, super. I wouldn't put it past him. Oh, I vjetar, opasan. And his return to the colony certainly coincides with the arrival of the artifacts. We cannot let the Templars get control of these colonies. Whatever happens, Lawrence Washington must not survive. I'll make sure he doesn't. Izgleda da ćemo morati Lawrencea Washingtona ubiti. Ali mislim da će biti jako teško to. Vidjet ćemo. I samo moramo slijediti ovaj sada brod. Aha, on će se proći, ne možemo dalje. Ništa, morat ćemo pješce. Drugo nam ne preostaje, morat ćemo pješce. Je, ne, kući tamo. Okrenuli mi brod, čovječe, ne vjerujem, ej. Dobar je, momaš. Baš sam mislio ići onako ravno, ali nisam uspio. Vidi ga koliki je broj, majko moja. Nevjerojatno velik. Idemo. Moramo sada... pješice ili recimo u trčećem položaju moramo ga slijediti. Ima neki transport sigurno na tom brodu pa ćemo vidjeti šta je to. O, još treba, okej. Ja mislio da će biti kad scena neka, ali ne. Moramo ga još malo slijediti. Nadam se da će biti neke šore. U svakoj misiji mora biti šore neki. Alor. O tom potom. A, tamo je brod. What now? Why so? Come on. Come on, bitch. Odstranite mi vidite ovaj neće. Ma ajmo se šorat. Se zajebavati ovako. Gdje mi je oružje? Gdje mu je nož? Nožić. Au, fuck. Fuck. Dođi. Dođi, mamo, dođi. Ajde. Ne znam gdje mu je onaj nož njegov što nosi sa... A, evo ga. I to mogu bacat na njih, to je dobro. Throw knife. S čim se baca onaj, joj. O, pogodio sam ga, dobro je. Haha, ajde da ih istražimo malo, šta imaju. Kad smo već ovdje. Da vidimo šta nude. A daj, slabo je to nešto, ali ne vez. Sam ja onog... Jesam, ja sam njega ubacio unutra. Idemo na onaj brod tamo gdje nam je misija. Sada nema ništa. O, sam malo... Au, shit. Aj papa! Sredno plivanje! O, upao sam u vodu, dobro je. Ovaj je htio pucat na mene, konj. Jeee, dođi vamo. A tamo si. Sad ćeš ti dobit svoje. Jao. Morat ćemo ovako. Dok ja skužim gdje puca. Oho. Fantastično si sletio, prijatelju. Kako je letio sad ovo zgrade. Imamo tu jedan chest. Rekao da pokupimo odmah kad smo već tu. E, ovaj ima ovaj nož. Što ću ja iskoristiti. Samo malo da vidim šta je ovo. 100, dobili smo 100, super. Ajde idemo odavde. Na brodu ima nešto što moramo istražiti. Pa rekao, idemo. Kud si se popeo? Daj silazi dole, još da me ne sluša. Au ti nož. Oh fuck, je li to ne veliki? Au, fuck. Ajde, udari ga. Šta si stao? O! Dobro, nije mi ovo prvi put da igram Assassin's Creed. Već sam ja to sve pohvatao, kontrole, sve mi je baš onako kako treba biti. Tako da... Evo, uzet ću ovaj nož. Dobro mi dođe. Da vidimo mi šta je. Šta je ovo? Ima i chat. Oh. Da, pa mi onda ne spremi igru i šta onda? Onda sve iz početka igram, a da. Oh. Ovo je zanimljivo. Ajde ti malo na spavanje. Gotovo. Okej. Makes no sound. Thanks for the present, Master Washington. Zanimljivo ovo. Znači ovo je sad gotovo i rifle, silent range weapon, sleep or bear stare dart, firecracker. Okej, pa dobro je. Jesam to još trebao naučiti koristiti. Samo malo da ja ovo... Ajde. Dok ti ne probudiš, ja ću te baciti dole. Nadam se da znaš plivat, sam malo. Sad ću te baciti dole. Nisam znao da kad ih tako uspavaš ili šta ti ja znam da ih ne možeš baciti. Ok, ovdje imamo jedan chest, koliko ja vidim ovdje na mapi. Tu je negdje chest. Evo ga, jedan chest. Da pokupimo što više para, koliko možemo. Znači ima još jedan chest, ali ne vidim ga. Ajde, sam da pokupim ovo, aj biš. Idemo na kupanje. E jebire, nisam baš poskočio kako sam trebao, ali dobro. Iz jednog u drugi. Još ranije vidjeli me. Vidio me. Kako me ova sad nije vidio, koji krete. Okej. Oh fuck, ja ne mogu gore, mogu. Ali sam pogriješio onda kad sam išao na ovaj. A bog te, šta radiš to? Malo se penje, vidi. Pa daj, je to moguće da tako... Ajde, sinkronizirat ćemo ovaj waypoint. Da vidimo mi koliko je to veliko, ajoj. Izgleda da je neka zabava tamo. Okej. A kako ja gledam, ne znam. O! Hello! Gotov je lik. Uzet ćemo berserk i to. Imamo tu jednu chest. Joj, kako ću doći do toga. Imam jednu ideju. Trebamo 4 puta opaliti berserk. To. 3 puta smo to opalili. Ima još jedan tamo s one strane, ali čekat ćemo da se oni pobiju. Okej, evo ga još jedan. Oh fuck, otkrili su me, ne! Hoću izgubiti misiju. Neću. A tuče ljude, moram ga zaustaviti. Ej, kuc kreni, aj spavaj. Okej. To je chest. Ajde, pokupimo i taj chest da vidimo koliko je. 1400. Koliko smo dobili? 130 sapphire paint. Okej. Kako ću sad? Ovdje. Stvarno ne vidim ovo dvojicu. Okej. Ono sam mislim riješio side mission. Jesam. U, kako ga je opalio. Ne. Ne možeš mi to raditi. Joj. Pa bio je uspavan, šta je ovo? Ne razumijem ja šta se tu upravo desilo, ali... Čest smo pokuli, tako da se ne moram više zvezat. Idemo dalje. Come on! Ajde! Neće doći. Iskoristit ću ja berserk. Nisam ga pogodio, ne vjerujem. To jesam, 2 put. Pobit ćeš mi sve, čovječe. Ajde, trči tamo. Da ja mogu. To, još jednog. Tamo mi je ostala još jedna. To, uspio sam. Optional Objective je gotov. Samo da se on još to malo poubijaju. Ovaj će mi onako otići. Ja mislim da moram ići tamo na onaj. Nisam siguran. Ali dobro, pokupio sam. Ti si gotov, ba ja. Sretno ti bilo. Ja moram ovdje doći neki. Brother, are you sure you shouldn't be in bed? I am fine, George. Be a good host for my sake. Go to the wine cellar and get something special for our guests. I will. Gentlemen. Okay, znači, kako sam nazvao, Washington. My brother is a bright spot in a troubled land. If I may make one request before I depart this life, please leave him in peace. He should have nothing to do with the troubles of the Templar cause. We all respect that sentiment, sir. You have my thanks, gentlemen. Master Smith, are you ready to leave on your voyage? Aye, sir. I shall return with answers. Master Wardrop, are you likewise engaged with the manuscript? Yes, sir. We will soon know its meaning. Then I bid you take your leave. Kako sam nazvao? Wales, Washington ili kako on... Zaboravio sam totalno. Lawrence. Nije Valence, okej. Sada će biti malo zajebana, treba dok blendamo, moramo ga ubiti. Imam jednu ideju. Ako ih mogu dosegnut, kako? To. Samo da me niko ne vidi. Nemoj mi pas dole, nemoj pas dole. Thank you. Ne mogu, a pogotovo odavde. Morat ću nešto drugo smislit. Ej, blend. Oh shit. Ja sam se malo zeznio, ja se ispričavam. Ali ovo ne bi smjelo biti lako. Ajde dođi. Adio amigo. Gdje je taj lik? On je tamo, aj joj. Eno ga. Kako zakon. Ti si gotov. Uspio sam. It's never too late to ruin Templar plans, Master Washington. But my plans are already in motion. Even leading you here has given my allies time to escape. Thank you for making my end a quick one. Okay, ovo je gotovo. And thank you for revealing your master plan, you scheming snake. Ali mislim da to nije kraj misije. Da, nije kraj misije, pošto sada moramo nekako pobjeći odavde. Što bi bilo i razumljivo. Bježi. Vidim ja nema nikog ovdje. Dobro, niko me ne vata. O ne vata, čovječe. Pa trče za mnom. Is that a shit mortar? Oh. It's not sported. Ne. Morrigan czymś niszczyć. Gdzie? Morrigan. O. To. Idem ja s druge strane kad ne idem okolo. Daj gas. Daj gas. Shit, shit, shit. No, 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 clip, clip. Imamo išta iza, nemamo. Vozi, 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 vozi. Nemoj se zezat. Moramo pobjeći odavde što je prije moguće. Ovo nije dobro. Možemo pobjeći. Možemo. Nije problem. Ostali smo... Pa, onako solidna energija, tako da... Pobjećemo. Nije problem. Ovo je bilo na kraju baš zakon. Možeš pobjeći na brod, da te... Ne sredi tebe ili... Što je ovo? Ne, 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 stani! Joj, boravio sam pokupit ono. Oh, fuck. Bomba. Kasno sam reagirao. Pa je sve upalo jebi, ono bomba se zaletila, mislim ja sam se zaletio u bombu, nije bomba u meni. Ali ja mislim da smo pobjegli, mislim stvarno. But to hear Washington speak, they didn't sound like they'd been too put out by the loss. Zakon. Well, that's what he wanted to think. Ovo su malo poboljšali naprijed. Zakon, da vidimo. Prvo nisam, drugo jesam, 90, a dobro. Ništa ljudi, ja ću ovdje završiti epizodu. Ako vam se svidjelo, lajkajte, šerujte, komentirajte. Gledajte i iduću epizodu kada izađe. Ne znam još kada ću početi snimat, ali do tada uživajte i mi se vidimo.